Tražite posao ili razmišljate o promjeni karijere? Zanima vas iskustvo rada unutar Europske unije? Ja sam Tomislav Pancirov i u današnjem videu vam donosim priču i savjete psihologa koji se bavi primijenjenom poslovnom psihologijom, iskustvo liječnika koji je iz Splita stigao sve do Stockholma zbog svoje karijere, te inspirativnu priču osnivača klinike u kojoj radi. Kada pričamo o tržištu rada, znate li da Hrvatska trenutno predsjeda Vijećem EU? A kakve veze to ima sa tržištem rada? Pa moto našeg predsjedanja je Snažna Europa u svijetu punom izazova. Pronalazak posla je definitivno jedan od izazova modernog doba. U ovih 6 mjeseci će naši ministri predsjedati sa raznim skupinama, sastancima i odborima, a osim toga za samu organizaciju i produkciju toga će biti potreban veliki vanjski angažman, tako da će puno ljudi raditi na tome. Uz to postoji mogućnost i stažiranja u samom vijeću. Na ovakve mogućnosti stažiranja bi trebali gledati strateški, odnosno gledati na nešto što će vam dugoročno za vašu karijeru donijeti korist, donijeti neko dodatno iskustvo i to vam kasnije u CV-u stvarno bude neka velika stavka. Generalno, kod traženja posla bi uvijek trebali razmišljati što vam je krajnji cilj u karijeri kako bi znali birati prave angažmane. Dakle, ne birati nešto što vam je možda kratkoročno korisno, nego dugoročno razmišljati o tome u kojem se smislu želite razviti. Kako od velikog zdravstvenog izazova napraviti priliku života? O ovome mi je pričao direktor i osnivač klinike Spinalis, profesor dr. Claesom Hultling. On je nakon ozljede vrata ostao tetraplegičar i odlučio je pomoći mnogim ljudima sa istim problemom. Priča mi o tome koliko je zapravo posao jako bitan dio osjećaja pripadnosti društvu i bitan dio same rehabilitacije. Osim toga dao mi je i savjete na koje trebate paziti ako tražite posao na otvorenom EU tržištu rada. The last day of May in 1984, at that time I was working as an anesthesiologist. My life changed, I had to do something else, and I was really considering what I could do, making use of my impairment, making use of my disability, living like a tetraplegic with a broken neck. I realized that I could contribute so much to the disabled community, that there was a mission. Almost like friends of mine told me that it was the will of God that I should break the neck because I had so much energy. I'm born with this energy. I'm born with this mindset. And my mission in life is really to make a better everyday life for people living with a spinal cord injury. And that's what I've been doing for 35 consecutive years. Amazing. And I have a feeling that also reading your other interviews that your injury actually empowered you in a way. So what I want to ask you, what is your stance on the inclusion in today's society for the people that had any sort of injury? And do you feel that today, finding a job in today's market, having an injury like that is still an issue? Yes, people living with various types of disabilities have more difficulties in sort of acquiring a job on the open market because there is still so much prejudice against people with impairment, with disabilities. And that is something that we have to struggle. And I think that it's important to acknowledge the following. If you ask people living with a spinal cord injury, if you ask people living with a disability what they would like the most, it's not getting back walking, it's not having a better transport or a better car. The most important thing is to get a job, to become part of the labor market, to actually being recognized and to be identified. That is what's mattered the most. And most people are not aware of that. They think that our list of priorities looks different, but if you do a proper survey, you realize that that is the #1 priority. And it's also something that really acquires a much more holistic approach vis-a-vis these people. You cannot treat their elbow, or you cannot treat their knee, or you cannot treat their bowel or bladder. I mean, bowel and bladder is important questions, but getting back to work is the most important matter. I would also like to ask you now about the project that you're developing with Split in Croatia. So how did the project start? What is it about? And how did the EU help you with that?
The project started with my friend and colleague, Dr. Ivan, who is from Split and who's been working here at our unit for 2 years. And he's a very inspiring person, and he asked if there was a possibility to make a joint project, a joint venture, to actually travel from Stockholm to Split and run a workshop, a seminar, where the important part is again to educational. It's a matter of spreading the word, of being able to convey a lot of the experience that we have gained. The European Union has been supportive in trying to facilitate and enhance this type of operations, again, by spreading the word, by having as a goal that the medical profession within the European community should be as quote-unquote equal as possible. In other words, it's a matter of Maghreb and Mashgreb, it's a matter of the periphery and the center, it's a matter of making use of knowledge that's there, and that's of course supported by the EU, and now making use of the fact that Croatia is the chair of the European communities this half year. Okay, and tell me, what is your experience working in Spinalis, let's say, with working with professionals that are coming from across the EU to you? Our experience is that we share a lot of our knowledge among professionals. It's interesting when you look into the medical health professionals, the medical field, the health within health professionals, and it's common knowledge that everyone share knowledge between each other. It's not like within the industry where you have a lot of secrets and everyone is always afraid that you will quote-unquote steal secrets from another company. If you have acquired skills within surgery, within medical treatment, peer support, etc., this is something that the medical community are proud of sharing with other colleagues around all the countries in Europe, within the common market or within the EU. So what would your lesson be for someone that is looking for a job at the moment? The general advice is always, and this might sound dull and boring, but that's again knowledge. It's a pretty lightweight rucksack to carry knowledge. What do I mean with that? In other words, I mean, if you're questioning whether you are available or eligible to work on the open market, as long as you acquire skills, as long as you find a niche so that you can become an expert, even if it's a very narrow niche, that will make you competitive, and then you will have a competitive edge, and then you can always make use of that competitive edge in order to find a job. And yes, it's go out there and be prepared for long days and heavy hours, but if you are dedicated and motivated, there's always room for you. Thank you very much. Very good, my friend. Kako strateški razmišljati o svojoj karijeri, razviti mindset za uspjeh i ispuniti svoje poslovne ciljeve, mi je ispričao liječnik Ivan Sunara, koji je zaposlen upravo u ovoj švedskoj klinici. Ja sam po zanimanju liječnik, specijalist fizikalne medicine i rehabilitacije, trenutno na radu u Stockholmu, glavnom gradu Švedske. Moj karijerni put je započeo još sad nekakvih 14 godina kad sam krenuo tek u srednju školu. Budući da je moj izbor srednje škole bio zdravstvena srednja škola, smjer fizioterapeut, i od tada sam nekako krenuo već u smjeru rehabilitacije i dalje nakon studija medicine u Zagrebu se nekako rehabilitacijska medicina činila kao logičan izbor za nastavak moje karijere.
Pa imam osjećaj da si dosta radio na sebi, znači već od ranih dana. Reci mi, kako si uopće razvio taj mindset koji je bitan za uspjeh i koliko ti je to cjeloživotno učenje zapravo koristilo u tvom karijernom putu? Kad odaberete medicinu kao studij, nekako cjeloživotno učenje i usavršavanje se podrazumijeva pod tim zanimanjem, kao i u većini drugih zanimanja, naravno. I nekako na fakultetu sam shvatio da bih htio možda isprobati živjeti negdje unutar Europe i van Hrvatske, isprobati kako je živjeti tamo, kako je raditi, steći neka nova znanja i vještine. I tada je nakon izbor pao na Skandinaviju. Budući da je u to doba jedini skandinavski jezik koji je bilo moguće učiti u Zagrebu bio švedski, krenuo sam učiti jezik koji sam učio 5 godina i onda sam tijekom svoje specijalizacije u Hrvatskoj odradio jedan dio specijalizacije ili nekakvu kratku razmjenu, nekoliko mjeseci ovdje u Stockholmu na klinici gdje sam prvo dobio posao. Super, a reci mi onda kako, s obzirom na cijelo to iskustvo, doživljavaš EU i to naše zajedničko tržište? Je li ti ta sama činjenica koristila u tvojoj karijeri? Mislim da sam ja imao djelomično i sreću zato što je Hrvatska bila član Europske unije, jer usporedbi sa kolegama koji žive ovdje, a koji nisu iz Europe, imaju puno teži put nego mi iz Europske unije u smislu dobivanja licence za rad i slično, tako da je Europska unija jedna pozitivna stvar u smislu kretanja ljudi i u smislu razmjena i u smislu posla. Super, sada da te nešto pitam vezano uz tvoj rad. S obzirom da si toliko ulagao u sebe dok još nisi bio zaposlenik, misliš li da je moguće razviti neki poduzetnički mindset kao zaposlenik i ako misliš da da, što to konkretno za tebe znači? Mislim da je moguće razviti poduzetnički mindset i mislim da je on svakako dobar. Trenutno na mom radu u Švedskoj ja se nalazim u jednoj privatnoj bolnici i gdje definitivno poduzetnički mindset morate imati, ali poduzetnički mindset se ovdje ne radi o velikom dobitku ili o nekakvom dijeljenju dobiti zaposlenicima, radi se zapravo o da imate jedan održivi razvoj u smislu da imate dobit koju poslije ulažete u obnovu vaših objekata, u obrazovanje zaposlenika, da steknu nova znanja, vještine, da idu na određene tečajeve i naravno u kupnji novih strojeva, materijala i slično, jer morate razmišljati da ste i dalje konkurentni, da idete u korak s vremenom novim znanjima i vještinama za sljedećih 5 ili 10 godina. Ovo mi je super zapravo ta održivost koju spominješ, jer realno tebi kao zaposleniku, ako si zadovoljan, cilj ti je ostati, tamo je cilj ti je da cijeli sustav funkcionira i zato se nekako kao odgovoran zaposlenik ponašaš isto kao poduzetnik. A reci mi sada još, koja bi bila neka lekcija možda koju bih htio prenijeti nekome ko sada trenutno traži posao? Lekcija je bila da nekako nađete ono što želite raditi, ono što volite, ono što mislite da bi bili dobri, gdje možete istinski dati svoje najbolje i da se trudite u ostvarenju tog cilja. Tako da na putu do ostvarenja tog cilja možda radite nešto drugo što vam u tom trenutku i nije možda najoptimalnije, ali definitivno nešto gdje ćete steći određena znanja i iskustva i naravno dobiti naknadu za to da možete od nečega i živjeti i da u međuvremenu uživate na tom putu dok ne dođete do cilja kojeg želite ostvariti. Super, ovo je odlično. Hvala ti puno. Hvala tebi. Sandrom Kraljević, psiholog koji se bavi upravo psihologijskim testiranjem potencijalnih zaposlenika i edukacijom djelatnika u tvrtkama, mi je dao ove savjete za traženje posla. Evo Sandro, reci mi o čemu netko tko traži posao prvenstveno treba razmišljati? Pa ono što bi definitivno naglasio kao najvažnija stvar, a dosta zapravo ljudi, odnosno kandidata koji traže posao, zaborave uopće razmišljati o tome je što ja uopće želim raditi, odnosno čime bi se htio baviti. I nije zapravo rijetka situacija da kandidati dođu na nekakve portale sa radnim mjestima, imaju nekakav životopis, imaju neku šprancu svog motivacijskog pisma i onda pogledaju koja su slobodna radna mjesta i praktički svako ono radno mjesto koje im je iole dobro, odnosno u kojem se iole nalaze, oni zapravo šalju prijave svuda i zapravo najčešće imaju mindset kao ajde pa neko će me valjda pozvat na razgovor, odnosno negdje će se valjda uhvatiti, mi to tako volimo zvati. I to je zapravo jako velika pogreška,
jer jednostavno je nemoguće da, ako išta, da jednu šprancu CV-a, jednu šprancu motivacijskog pisma po nekakvom defaultu šaljemo u različite kompanije, odnosno u različite djelatnosti. I realno firme su jako, jako različite. Svaka firma je posebna, koliko god su možda slične međusobno ili po veličini ili po branši, zapravo je svaka različita. U svakoj firmi se radi na drugačiji način, svaka firma traži drugačiji profil kandidata i realno ne možemo sa istim pristupom pristupati nečemu što je u potpunosti različito. Da, ima smisla. A reci mi onda, kako bi se razlikovala potraga za poslom u zemlji u kojoj živiš, recimo u Hrvatskoj, ili u nekoj drugoj zemlji EU? Recimo sam razgovor za posao, kako se razlikuje, kako se možda drugačije pripremiti ako ima potrebe za takvom pripremom? Pa definitivno sami razgovori, odnosno način dobivanja posla i pretrage posla u Hrvatskoj je malo drugačiji. Naravno da kod nas je i dalje prisutan onaj mindset da se poslovi dobivaju preko veze i naravno to je djelomično i istina. Dakle, M se dobivaju preko veze, M ide preko nekakvih preporuka i slično. Međutim, ono što bih rekao iz svoje nekakve prakse je da ovdje vrijedi politika, poslodavci vole zapošljavati kandidate koji su im na neki način poznati, odnosno koje su možda ili upoznali na nekakvim eventima ili su već imali nekakve prijašnje kontakte s njima ili slično. Gledam iz pozicije, s obzirom da sam psiholog, kako zapravo ljudi, odnosno kako ljudski mozak funkcionira. Mi ljudi, odnosno naš mozak voli ono što je poznato. I primjerice, ako imamo dva jednako dobra kandidata, nazovimo tako pod navodnike, jedan nam je iz nekog razloga poznat, dakle već smo ga negdje prije vidjeli ili smo ga već prije intervjuirali ili jednostavno nam je poznat, primjerice možda sa društvenih mreža ili slično, drugi nam je nepoznat, naš mozak automatski bježi na ovoga koji nam je poznat, odnosno vrlo je velika vjerojatnost da ćemo se odlučiti za ovoga koji nam je poznat. Tako da definitivno bih rekao kao jedan topli savjet u smislu traženja posla u Hrvatskoj, nije dovoljno samo pretraživati oglase za posao, odnosno portale, klikati i slati motivacijska pisma, već napraviti jedan malo korak naprijed. U smislu napraviti LinkedIn profil, predstaviti se u profesionalnom smislu na tom LinkedInu, raditi možda malo više na osobnom brandingu, konektirati se, odnosno povezati se sa različitim stručnjacima iz različitih firmi, graditi na nekakvom vlastitom imidžu profesionalca u smislu tko smo mi, čime se bavimo, u čemu smo dobri, kako možemo nekom drugom poslodavcu biti dodana vrijednost, napisati možda tu i tamo nekakav članak ili nekakav blog ili u krajnjoj liniji snimiti možda video, odnosno jako imamo puno resursa, dakle iz područja nas posloprimaca koji su nam dostupni, a možemo ih iskoristiti u smislu ne samo bolje samopromocije nas samih, već i da nam se poveća šansa da zapravo nađemo posao i jako je velika šteta što većinu tih resursa zapravo ne iskorištavamo. A reci mi, sam razgovor za posao, kada se radi primjerice ako poslodavac nije u našoj zemlji, ako ga radimo online putem video poziva, da li tu imaš neke savjeti, neke posebne pripreme na koje bi trebali paziti za razliku od toga kada ga radimo uživo? Definitivno, bez obzira na to što je intervju možda preko Skype-a i poslodavac se nalazi nekoliko stotina kilometara daleko i nas zapravo dijeli ekran laptopa, to ne znači da se mi ne trebamo pripremiti za taj razgovor. Znači, i dalje vrijedi ono pravilo jako dobra priprema u smislu upoznavanja poslodavca, tko je on, tko će nas intervjuirati, pripremiti naše odgovore na pitanja, znači sva ona standardna priprema u smislu da se mi predstavimo u što boljem svjetlu samom poslodavcu i definitivno, bez obzira na to što nas dijeli taj ekran, ipak i dalje mi zapravo vidimo drugu osobu, mi čujemo drugu osobu, dakle i vrijedi i suprotno, znači poslodavac vidi nas, čuje nas, može steći itekako dobar dojam o nama, vidi našu i neverbalnu komunikaciju, vidi to jesmo li nervozni, što pričamo, koliko pričamo, tako da zapravo sve te komponente koje i jesu prisutne na intervju uživo mi možemo dobiti preko Skype-a. Nažalost, ipak se mali dio kvalitete izgubi jer realno ništa ne može zamijeniti međuljudski kontakt kao što smo sad primjerice ovdje ti i ja, tako da definitivno se izgubi mali kvalitet same komunikacije,
međutim i dalje jako je važno se jako dobro pripremiti, dobro se obući, osigurati kameru, svjetlo. Paziti na pozadinu, vjerojatno što je, da. Tako je. Tako da zapravo na jako puno stvari možda treba paziti, možda čak i preko Skype-a postoje neke stvari na koje treba paziti, a nemamo ih u intervjuu uživo, dakle kao što si ti sad rekao, paziti na pozadinu, paziti na to da li se dobro vidimo, da li se dobro čujemo, je li nam kvalitetna veza, da li možda ako imamo nekakav mikrofon ili slično, da li to radi, tako da te nekakve tehničke detalje trebamo svakako izbrusiti. Super, hvala ti. Hvala tebi. Nadam se da su vas ove priče inspirirale i da će vam njihovo iskustvo koristiti. A ono što bi izvukao kao neki zajednički zaključak je da definitivno imate jako puno alata i da možete jako daleko stići sa svojom karijerom ukoliko ste spremni raditi na sebi. Sve detalje oko pronalaska posla unutar Europske unije, EURES, Europski portal za mobilnost pri zapošljavanju, kao i Europas možete pronaći u opisu, a mi se vidimo idući četvrtak u 19 sati.